danas smješteno u prihvatnom centru, jednom od tri, dva su već uspostavljena, osim hotel Plitvice, a priprema se i Varaždinske Toplice. Svi su ovih 11 u hotelu Plitvice. I otprilike takva situacija svuda u Europi, dakle oni ukrajinski izbjeglice koji sada dolaze, uglavnom najveći broj njih ide na poznate adrese kod prijatelja, kod rodbine. Ono na što se mi pripremamo, to je mogućnost većeg, masovnijeg izbjegličkog vala. Procjene su različite, ali one se kreću od 3 do 4 milijuna ljudi. To su procjene i europskih agencija i UNHCR-a. UNHCR čak govori do 5 milijuna. S tim da kad je u pitanju Ukrajina, interno raseljene osobe, tu se procjenjuje da ih može biti u danima, tjednima koji dolaze i od 7 do 8 milijuna ljudi. Dakle, radi se o jednom velikom kretanju, neželjenom, nasilnom, izazvanom kretanju stanovnika, i sve države Europske unije. Mi smo jučer imali u Briselu sastanak na tu temu, imat ćemo ga i u četvrtak, ovaj jučer je bio izvanredni, u četvrtak je od ranije planiran redovni sastanak, ali sigurno da će se pitanje Ukrajine naći na dnevnom redu, odnosno izbjeglice iz Ukrajine. U najmanju ruku pripremamo se za, mislim, ipak donošenje odluke o aktiviranju privremenog zaštitnog mehanizma, koji u praksi znači da ljudi koji dođu iz Ukrajine, izbjeglice koje dođu iz Ukrajine, neće biti limitirane na boravak od 90 dana, već na duži, da li godinu, da li može i do 3 godine. Vidjet ćemo što će se preporučiti, što će se odlučiti, i ono što je tu također bitno, da ih se može odmah ne samo zbrinuti, nego naravno koliko oni to budu i sami željeli, uključiti u tržište rada u zemljama u kojima se budu našli.